evo te situacije, Kristof Bizo, Manović je čekao i vjerujem da je konačno dočekao svoju priliku. Teško se tetura po ringu, Kristof Bizo, odbrojavanje španjolskog tuca i to je kraj borbe. Kraj borbe, kako je lijepo reći, Željko Manović je prvak Europe, Hrvatska nakon Ivana Prebega, nakon Mate Parlova i nakon Marjana Beneša ima i svog četvrtog boksačkog rasta. Kako je lijepo reći. I još jedan put fantastična akcija Željka Manovića, vidjelo se da priprema tu situaciju, da čeka da se malo ispromašuje Kenny Smith i još jedan put će isplatilo to, opet je fantastično sjemnula njegova desnica. Željko je u posljednjih 40 sekundi direktima razbijao gard Kenija Smitha i onda tražio svoju priliku i čini se da ju je dočekao upravo u ovim trenucima pod kraje druge runde. I evo fantastičnog udarka Željka Manovića. Upravo sam pomislio kako su zapravo ruke Salete puno više spustene, kako je njegova brada otvorena, kako se otvara mogućnost, kako je Željko fantastično krenuo i prekida se borba. Prekida se borba u prvoj runde, fenomenalno! Ovo je odličan udarac, to je prava prilika, točno kada je krenuo Clifton Mitchell, Željko je sjajno reagirao, vidite i sami kako se brzo Mitchell oporavio, ali to će biti udarac koji će Željku dati još onu jednu dodatnu snagu koji će mu podići samopouzdanje i ne vjerujem da će Željko forsirati nokaut već u ovoj runde, ali možda će ipak iskoristiti priliku koja mu se ukazala. Željko će čekati svoj trenutak, iznenađujuće se brzo oporavio nakon prvog udarca, nakon drugog također i da vidimo što će sada pokazati belgijski sudac. Kraj borbe, kraj borbe! I evo ga, to je taj bio aprekace, to je bio udarac koji je prisilio Juliusa Prestisa da jede na ring Bečke dvorane, osma runda, da vidimo dakle hoće li to biti i kraj ove borbe ovdje i sudac to prekida. I evo Kampatorea na podu. Novi teški trenuci nastupaju za Vicenza Cantatore koji je stjeran u ovaj put i dosta teško diše. Mavrović koristi novu prigodu, čini se da će Englez biti prisiljen na novo odbrojavanje. 40 sekundi sada prije kraja ove četvrte runde i Cantatore pada, borba je završena. Željko Mavrović ostaje europski prvak. Željko, Željko.